Pa danas ste prisustvovali pokaznoj vježbi koju smo organizovali povodom Svjetskog dana Crvenog križa i obilježavanja 150 godina od formiranja i djelovanja Međunarodnog komiteta Crvenog križa. Ekipa koja je radila ovu pokaznu vježbu je pobjedila na kantonalnom takmičenju i to je osnovna škola Isak Samokovlje. Poslije ove pokazne vježbe ćemo položiti cvijeće na spomen obilježje u čast ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva i time zaokružiti ovaj današnji dan, ovu današnju manifestaciju. Milana, hoćem pomoći! Hoće i ja sam tu da vam se pomoći. Da se nešto znači, mi se tu da vam. Enes! Enes je tu! Pa nije on tako mal! Enese! Enese! Neće u auto, ponovo nič! Nićete u auto, ne bih, to se gospođa, bit će sve neće. Nikad i deku moramo, leći. Neko će za liječiti.